Ekipa pozdrav, evo imamo ovdje minijaturnu svjetiljku Nitekor Tiny 2, Tiny 2, kako se već čita. Znači, riječ je o svjetiljki težine 18,8 grama, kao što vidite, jako je mala, idealna za nos na privjesku za ključeve, a maksimalna snaga svjetla je 500 lumena. Znači, čudo neviđeno u ovakvom malom pakiranju, punjiva baterija, na najmanjem svjetlu od 1 lumena može 60 sati svijetliti, a na najjačem neki 15 minuta ako se ne pregrije, ali vjerojatno bi se pregrijala. Ima čak i ekran, ima 2 tipke za paljenje, za mod, ima svakakih, to ću vam pokazati. Evo sad sam vani u mraku da vidite koliko je to svjetlo zapravo, pa ćemo onda se vratiti unutra da vam pokažem funkcije. Samo da ugasimo reflektor od kamere, da vidite. Evo, znači upalim, evo ovo je, znači na ekranu napiše, znači 55 sati i 46 minuta na level 1, znači to je jedan lumen, znači idealno možete pročitati nešto i dugo svijetli, kao što vidite nije opće loše, ne može nešto daleko osvijetliti, ali s obzirom da može 60 sati s punom baterijom tako svijetliti, super. Stisnit ću sad na sljedeći. Ovo je 15 lumena, znači to je već snažnije, može 7 sati, 7,5 sati s trenutnim stanjem baterije, znači vjerojatno 8 kad je puna. To su sad već malo ozbiljniji snop, kao što vidite. Idemo na sljedeći, je 65 lumena, kao što vidite to je već pravo, dobro. Onda idemo na sljedeći, ovo je 200 lumena, to je najjači normalni mod. Na nje može neke, evo sad trenutno 42 minute svijetliti, kao što vidite stvarno je snažan snop i na 200 lumena. A držite tipku za modove duže, dok ju držite svijetlit će 500 lumena. Evo sad ću vam pokazati koja je to razlika. Evo to je 500 lumena, kao što vidite, nevjerovatno u ovakvoj maloj svjetiljci. 18,8 grama, da to možete nositi uvijek sa sobom, super. Evo, vraćamo sad unutra da vam pokažem sve funkcije. Trenutno košta na AliExpressu 32 eura s poštarinom i PDV-om. Nije jeftino, ali stvarno je super. Evo možete vidjeti kako Nitekor Tiny 2 izgleda na privjesku za ključeve, znači ovo je ključ od Škode moje, kao što vidite stvarno je mala, ovo je USB stick, super je, kažem, stvarno minijaturno, evo usporedno sa mojim Galaxy Watch 4 satom, otprilike iste debljine i iste veličine, samo je uža, naravno nije okrugla. Dimenzije su 46,6 mm, 12,5 mm i težina 18,8 grama, kao što sam rekao, ultra lagano. Dođe s ovim lančićem za prikačiti na privjesak za ključeve, možemo skinuti, vidite. Puni se ovdje, ima gumeni čep, standardni USB Type-C, najnoviji, znači ovaj koji sad svi koriste, čak i iPhone najnoviji ima USB Type-C. Kad se puni, ovdje možete vidjeti stanje napunjenosti, ekran će se ugasiti, a kliknete na ovu tipku za modove, pa će se opet upaliti, lampice blicaju dok traje punjenje i ostanu svijetliti kad je punjenje završeno. Znači stisnete tipku, ponovo se pojavi na ekranu informacije. Isključit ću punjač. Znači ovo začepite nazad da bude vodootpornost na razini. Znači lampu palite na ovu tipku, kratko. Upali se na zadnjem modu na kojem je bila i napiše vam koji je mod i koliko dugo će baterija trajati. Evo, 59 sati, 20 minuta u modu level 1, znači to je 1 lumen. Znači promijenite mod sa tipkom, to je 15 lumena, 7 sati, 65 lumena, 2 sata i 25 minuta i 200 lumena, 44 minute. I ako hoćete turbo mod, znači držite tipku pritisnutu.
i onda napiše da ima samo 15 minuta, a i to 15 minuta ne vjerujem da bi svijetlila, tako bar kažu, jer se jako grije u ovom modu, pa će se automatski ugasiti jer ima zaštitu od pregrijavanja. Čim pustite tipku, ona se vrati na zadnji normalni mod u kojem je bilo. Znači evo sad ostavio sam je na 15 lumena, kad ju ugasim i upalim bit će na 15 lumena, tako znači pamti. Kako bi se zaštitili od slučajnog paljenja u džepu, ima ugrađena 2 lock moda zaključavanja. Znači kad ugasite, evo zaboravio sam reći, kad je lampa ugašena na dugi pritisak na ovaj mod, dobijete odmah turbo mod. Dok držite stisnuto, ne morate upaliti, nek dok držite stisnuto ona radi, kad pustite ugasi se. Kad držite stisnutu tipku za paljenje, uđe u najmanji od 1 lumena mod. Kad je drugi put upalite, vraća se na onaj prethodni. Ali sad kad je upaljena, da bi bili sigurni da on se neće upaliti u džepu ako nosite u džepu, znači stisnete duže za gašenje tipku. I evo sad smo u modu lock mod 1, znači mod 1 zaključavanja, znači sad ju ne možete upaliti, pojavi se ovaj lokot na ekranu. Možete ući u ovaj mod, turbo mod, znači upali se dok držite tipku, pustite. Znači ako slučajno ne stisne u džepu tipku, upalit će se lampa, ali se ugasit čim se pomaknete, znači neće stalno ostati stisnuto naravno u džepu, osim ako ne sjedite nezgodno. Duži pritisak na ovu tipku za paljenje ništa ne postižete. Da bi otključali morate kratko stisniti pa dugo i evo sad je otključana i upali se. Znači morate jednom kratko, jednom dugo. Ako ćete zaključati u mod level 2, nastavite držati. Evo, ovo je zaključano u level 2, sad ne radi ni ovaj turbo mod, znači javi se da je zaključana. Isto otključavanje ide jednom kratko, jednom dugo i otključana i upali se. Evo, znači to su osnovni modovi, osnovne upute, mislim da upute dođu ovako, stvarno su detaljne na više jezika, lampa dođe ovako, kažem na AliExpressu je sad nekih 32 eura, čini mi se, ostavit ću link ispod videa za kupiti, nije jeftina, ali mislim da se isplati. Ovo je aluminijsko kućište, to je najjeftiniji model, ima i od nehrđajućeg čelika, od titanija, ima neka onako zlatne boje, najluksuznija, znači ima više, sve su iste funkcionalno, samo je to kućište bude od luksuznijih metala. Evo to je to, ako imate kakve pitanja, želite da nešto vam pokažem na lampi, pitajte tu ispod YouTube videa, ali ispod članka na blogu, zapratite me na YouTubeu, na Facebooku, pretplatite se i na newsletter na blogu, znači da vam dođe obavijesti o novim člancima. Evo, to je to, lijep pozdrav!